Drage sestre i braćo, dragi prijatelji, dragi posjetitelji iz mnogih stranih zemalja, čak i sa drugih kontinenata i različitih boja kože, ali svi smo jedno u Isusu Kristu. Dobro nam došli u naš molitveni dom u Zagrebu i otvorimo zajedno naša sveta pisma. Najveća prednost, najveća radost, najbolje iskorišteno vrijeme je otvoriti sveto pismo i razgovarati s Bogom kroz riječi koje je On dao napisati. Zar ne? O, kako nam nedostaju sati. I koliko bismo ih više trebali organizirati i posložiti u našem životu, kad ćemo odvojiti vrijeme na samo, ne 5 ili 15 minuta, nego možda i sat vremena i proučavati sveto pismo. Jer znate, Isus je objavio sam svome omiljenom učeniku Ivanu i rekao: blago čitaču ovih riječi, blago onima koji traže vječni život u njima. Isus je pohvalio svoje učenike i slušatelje i rekao: dobro činite što otvarate i što čitate. Proučavajući sveto pismo, nađemo se odjednom u razgovoru s Bogom. Nađemo se odjednom u društvu s velikanima vjere, s njegovim sljedbenicima iz svih vjekova koji su to isto radili, s velikanima ovoga svijeta koji su uvažavali Boga i njegovu objavu i otvoreno govorili da su vjernici, da čitaju sveto pismo, u društvu samoga Boga stvoritelja. Kako je lijepo u društvu Božjem. Mi volimo cjelokupnu objavu, jer ona, svetopisamska objava, govori o Božjem postupanju s nama grešnicima kroz povijest čovečanstva. Kako je došlo do pada u grijeh? Ljudi mnogi uopće ne znaju ništa o velikoj borbi koja postoji, velikoj borbi svemirskih razmjera. Pa su zbunjeni, pa im ništa nije jasno, pa ne mogu naći odgovore niti kod svojih svećenika. I znate što se događa? Postaju agnostici. Postaju ateisti. Odbacuju Boga. Kažu: ako je Bog takav, kako se priča, bute Bog kaznil. Tako je bilo u Jarunu. Bute Bog kaznil. Onda mi odbacujemo takvoga Boga. To je izmišljeno. Ali Isus je rekao svojim učenicima: proučavajte sva pisma. Najljepši primjer je kad su učenici bili nakon njegove raspeća i smrti razočarani, pa su se vraćali u Emaus, dvojica učenika, a on im se pridružio i malo se raspitao i onda im je sve objasnio o dolasku Mesije kroz sveto pismo. Od prvih poglavlja Mojsijevih knjiga, gdje kaže da će doći potomak. A Židovi su dobro znali sva ta pisma, čak na pamet. I oni su znali što znači potomak, da je to Mesija. Sve su jako dobro poznavali. Pavao je sličnu stvar, nešto vrlo sličan postupak, učinio u Rimu kao zarobljenik. Čitajmo kraj Djela apostolskih u 28. poglavlju. Kad je okupio Židove i starješine u svoju uzničku sobu i s njima raspravljao. Jedan dan, dva dana, pa su se opet zakazali, pa dogovorili. Kroz cijela pisma dokazivao im je da je Isus Mesija. Naslov današnje propovjedi mogao bi glasiti: susreti s Isusom. Susreti s Isusom. Da, mi se trebamo susresti kroz sveto pismo i svetopisamsku objavu, počevši od Mojsija skroz do posljednje knjige Otkrivenja. I onda ćemo reći: zar nije naše srce gorjelo dok smo slušali kako nam taj čovjek objašnjava
i sve tumači o Mesiji. A Isus, Isus je stvoritelj. On je osoba od triju osoba božanstva. On je spasitelj. On je kralj. On je sam za sebe rekao, ja jesam. A to je potpis Božji. Bog se otkrio Izraelcima u egipatskom ropstvu pod imenom ja jesam. Svi drugi nisu. Niko, nijedno božanstvo ne može reći da jest. Jer božanstvo traje dok traju ljudi, dok traje neka civilizacija. Di su stara božanstva? Egipatska, babilonska, ne postoje. To su neki zapisi o nekim božanstvima. Kaže da ih je bilo na tisuće, na tisuće. Oni nisu. To su idoli, to su krivotvorine. Samo Isus za sebe kaže, ja jesam. Ali ne samo to, mi znamo da nam je On otkrio u otkrivenju, da ćemo biti s njime na prijestolju, kada nas On dovede kao spašene, nepregledni zbor spašenih ljudi. Isus će spasiti svoje prijatelje. I točka. Isus će spasiti svoje prijatelje. Jesmo li Isusovi prijatelji? Stoga je važno upoznati se s Isusom, zavoljeti Isusa, voljeti ga do smrti. Jer znamo da smrt nije ništa kad imamo Isusa. Imati iskustva s Isusom svakodnevno. Ja sam jednom u našem razredu tamo rekao, jesmo li takvi prijatelji s Isusom? Pazite ovo, strašno, izazovno. Da kad nam nešto treba, ili kad još bolje, kad treba nešto nekome oko nas, da jednostavno prijatelju Isuse, to nam treba. Da mu kažemo i dobijemo. Ja mislim da još puno moramo razvijati svoje prijateljstvo s Isusom. Sjećam se tu negdje pored Zagreba, bio jedan bolestan čovjek. Žena je kukala jer je on trebao umrijeti. I onda se on sjetio adventista. U koje je imao povjerenja jer su živjeli onako kako su propovijedali. I rekao je ovako, zovite adventiste. Oni su Božji narod, oni proučavaju i oni su Božji prijatelji. Da se mole za moje ozdravljenje. Zamislite kako lijepi poziv. Ne smijem vam ispričati dalje što je bilo. Rekao je jedan od najvećih propovjednika koji je morao rušiti crkve da bi gradio veće u Engleskoj, Charles Spurgeon, rekao je sljedeće. Kad bismo svi u svojoj ulici govorili o Isusu, cijeli svijet bismo pridobili za njega. Otprilike ove riječi, nemojte ih doslovno citirati. Zanimljivo, kad bismo svi neprestano govorili o Isusu. Moje vrlo svježe iskustvo je da sam se taj dan trebao vratiti s mora. Evo, bili smo i bilo nam je prelijepo. I trebali smo se pakirati ovo ono, ali vidim ja jedan mladi bračni par ispred zgrade stoji sa malenim djetetom. A ja kakav jesam, sa svakim razgovaram, ja dođem k njima. Tko ste vi, koga trebate i tako dalje. A to su stranci, zapravo naši susjedi, došli su s malim dječakom, zvao se Jan. Jan, 8 mjeseci. I došli su nekoliko sati prerano. Njihov apartman još nije bio prazan i uređen. Kakva prilika. Kakva prilika da im budemo prijatelji. Oni su u nevolji. Imaju automobil, imaju sve što treba za dijete. Vrućina. A ja njima kažem, e, ja ću vas sada provesti do plaže, nije daleko. I onda smo išli, pričali, razgovarali. A onda ću vam pokazati gdje možete kupati Jana, gdje vam može biti lijepo. I tako ja sam s njima proveo možda pola sata, pa možda i sat.
To kod mene brzo prolazi. I sprijateljio se s njima. I na kraju sam im rekao, imam za vas jednu knjigu o mojem najboljem prijatelju. O, rado ćemo pročitati, jer znaju dobro hrvatski. Slovenci. I dan je tekao, konačno je došlo podne, uselili se oni. I ja vidim, on nosi stvari, jednu kutiju, drugi kofer i tako. Je, kaže, eno, još zadnje, i on će. I ja njega dočekam sa jednom knjigom o Isusu. Evo ti, moj prijatelju, novi prijatelju, ovo je nešto najbolje što ti mogu dati. Znate što mi je rekao? Ovo ću čitati s velikom radošću. Zbog čega? Možda on već pozna Isusa, možda ovo, možda ono, ne znamo. Ali ja sam upotrijebio svoj pola sata, sat vremena, koji onak provodim na odmoru, da bi se s njima sprijateljio. Sprijateljisti se s ljudima za Isusa. To je naša dužnost. Znate vi da je Bog odvojio jedan narod izraelski i on je želio da se oni sprijatelje s mnogim ljudima oko sebe, s narodima, s kraljevstvima, i da im posvjedoče odakle njima ti silni blagoslovi. A blagoslovi su dolazili od oca. Otac je, znamo dalje iz povijesti spasenja, učinio plan spasenja, a to je da Isus, kojeg mi poznajemo kao sin, nemojmo se jako uhvatiti za te izraze sin, otac, sveti duh, pa onda mislimo, što već mislimo, anatomski ili kako već, seciramo stvari, nemojmo to, nego radije razmišljajmo kroz židovski jezik, je jako slikovit. Oni toliko u slikama govore da je to divota, oni su pjesnici u svakodnevnom životu. I otac je o sinu dao najljepše izjave u nekoliko navrata. Sjetite se iz Mateja 17. poglavlja. Kaže, ovo je sin moj. Njega slušajte. Predivno nešto. Na gori preobraženja. A ovi učenici su se uplašili. Nisu znali što je sad. Čuli su glas. Strašno. To je bilo nešto uzvišeno. A Isus, prijatelj svojih učenika, dolazi k njima i kaže im ove riječi. Ustanite. Isus nama danas kaže, ustanite. Drugo, kaže, nemojte se bojati. Imate mene, prijatelja, sponu između neba i grešne zemlje, koja će učiniti da se jednog dana ovo završi i da se uspostavi u cijelom svemiru savršeno stanje. Jer u svemiru postoji jedna disonantna nota, a to je ova zemlja. Budući da su pobunjenici iz svemira svi bačeni na zemlju, kao što znamo. To je sve jako lijepo opisano u Svetom pismu, ali mi moramo proučavati cjelokupno Sveto pismo. Nemojmo kao neki, samo Novi Zavjet. I tu, i onda jedan put neke stvari malo vise. Je, sve je rečeno u Novom Zavjetu, ali dobar je još i stari da podupre. Zapravo, teolozi kažu sve je rečeno u prvi 6 poglavlja Mojsijevih knjiga. Sve što je potrebno je rečeno tu. Ali dobro, Bog nam daje uvijek novo i novo otkrivenje ili objavu. Onda Isus je u Mateju 3 rekao, ovo je sin moj, ljubljeni moj, pred onima koji su sudjelovali u Isusovom krštenju. A u ponovljenom zakonu je prorekao, ali postoje stotine proročanstava o Isusu, prorekao proroka većeg od Mojsija, ja ću poslati. Njega slijedite, njega slušajte, njega volite. Ja to zovem umreženo poznavanje Svetog pisma. Cjelovite, cjelokupno. Ali zanimljivo je što su o Isusu, susreti s Isusom, govorili oni koji su se s njime susreli. Bilo je tu i njegovih neprijatelja. Bilo je tu nečistih duhova. Pazite, Isus djeluje. I on se susreće s nečistim duhovima. Marko 3. poglavlje. Što su oni rekli?
kod mora. Rekli su, ti si sin Božji. Pazite, niko tada, još to je bila rana Isusova služba, nije javno govorio da je Isus sin Božji, da je on poslani Mesija. A ko je govorio? Nečisti duhovi. Marko 5. poglavlje, onaj opsjednuti iz Gerase. Iz njega viču, sine najuzvišenijeg Boga. Nečisti duhovi odaju priznanje. A znate, to se jako cijeni kad neprijatelji o vama kažu što? Istinu ili nešto pozitivno. Neprijatelji kad o vama kažu nešto pozitivno, to se u povijesnoj znanosti smatra i u pravu se također smatra vrlo, vrlo vjerodostojnim. Postoje biblijski izvori o Isusu. I to je, reći će neki koji su neprijatelji, to je Biblija. To su predaje, bajke. Mi smo stari rasli u onom sustavu gdje su nas kljukali s time. To su bajke, to su svećenici napisali, izmislili itd. itd. Zato što nisu poznavali. Ali postoje povijesni dokazi o Isusu iz nebiblijskih knjiga. Ja sam baš jučer malo pregledavao te povijesne dokaze. Ako i slučajno trebate, samo mene pitajte. Povijesni dokazi iz nebiblijskih knjiga o Isusu, koji su tako afirmativni, pozitivni. A pazite, neprijatelji pišu o kršćanima, o Isusu i o njihovom načinu života. Nešto predivno. Znači, kad nečisti duhovi su Isusu u njegovoj ranoj službi priznavali, a on boravi među narodom koji još uvijek ispituje, jel on rabi, jel on samoučitelj, jel on čudotvorac, jel on dobrotvor, ne mogu ga još uvijek smjestiti, jer nisu s vjerom proučavali proročanstva i nisu ga zapravo spremno dočekali. Ko je Isusa spreman dočekao? Tri mudraca. Mudraci čekaju Isusa. Adventistički narod je zapravo narod mudraca koji čeka Isusa. E onda idemo dalje. Susreti s Isusom. Ozdravljenja koje je Isus činio. Marko 6, 53-56 kaže, svi su ozdravili. Gdje se Isus našao? Ja sam bio u nekim bolnicama, u nekim domovima staračkim. Bio sam u dječjim ustanovama gdje su djeca invalidna. Moje srce je plakalo. Plakalo što Isus nije ovdje. Ili što ja nemam tu vjeru da kažem, svi ustanite djeco i slavite Boga. A zamislite, Pavao je prolazio i Petar i oni rani učenici, prva crkva iz Djela apostolskih, prolazili ulicom i sjena njihova padne na bolesnike i oni ozdravljaju. Bog je imao razloga zašto je to tako činio. Ali ja vjerujem da će doći vrijeme kad će i Božji narod izvući se iz svojih rupa i slavno objavljivati Božju snagu i njegovu čovjekoljubnost. Svi su ozdravljali. Kaže Marko 1.23. Svi bolesnici, svi opsjednuti, on izliječi sve bolesnike. Tako kaže. Nevjerojatno. Susreti s Isusom su fantastični za one koji imaju potrebe. Dobro, poslije ćemo malo i o drugim susretima. Kaže Matej 7.28. Veliko mnoštvo je slijedilo Isusa. Na drugom mjestu kaže, mnoštvo je grnulo za Isusom. Jako lijepi izraz. Mnoštvo je grnulo za Isusom. Veliko je mnoštvo bilo zaneseno njegovim naukom. Matej 10. poglavlje. Isus je rekao, tko god mene prizna pred ljudima, priznat ću ja njega pred Ocem. Ne priznati, nego zastupati. Priznati je naš prijevod. Zastupati, zauzet ću. Znate vi kad se za nekog zauzmete?
Pa bio on u zatvoru, bio on u lavovskoj jami, ali vi ste se za njega zauzeli. Kad je ono dijete palo u Italiji, u bunar, cijelo selo je skočilo i zauzelo se. I spasili su dijete. Nema veze koliko je dubok bunar. Glavno da je neozlijeđeno. Isus će se zauzeti za one koji njega priznaju. Matej 11. pogled. Svi slijepi progledaju. To je onaj izvještaj koji je Isus slao po Ivanovim učenicima, Ivanu u tamnici. Recite mu, gledajte ovo. Ispunilo, došlo, približilo se kraljevstvo Božje. Došlo je. Propovjedao, liječio. Matej 9. poglavlje 36. I Matej 11. one riječi koje su često po našim crkvama ispisane. Hodite k meni svi koji ste umorni, natovareni, ja ću vas odmoriti. Mnogi su susreli, ja uživam listati ovu moju Bibliju, jako je šarena, moram vam reći, i zbog toga sam sretan. Ali nije jedin, imam nekoliko šarenih Biblija, jer volim proučavati. Moja Biblija kaže da su se mnogi ljudi sreli s Isusom i svi su se promijenili ili su ga odbacili. Zamislite vi jednu udovicu iz Naina. Udovica iz Naina sa žalosnom povorkom izlazi iz toga grada prema mjestu ukopa svojega jedinog sina mladića. On je bio njoj budućnost, opstanak. Sve što je mogla očekivati od budućnosti bilo je to što će njezin sin njoj moći pružiti. Jer takav je bio sustav. I s druge strane, na čelu ove povorke ide tko? Mrtvac. Mrtvac. Ali nema problema. Kad postoji druga povorka, Isus, učenici i sljedbenici. Na čelu te povorke je knez života, Isus Krist. I što je moglo biti kad su se te dvije povorke susrele? Knez života je rekao mladiću, tebi govorim, što? Ustani! Trebaš svojoj majci, trebaš svome gradu, selu, Nainu. Zamislite Lazara. Također čudo uskrsnuća. Svi ga oplakuju. Jednostavno, tamo su plaćeni oni što kukaju. A on njih, maknite se svi, ustani Lazare, izađi. Lazar ustaje i treba pomoć da ga odmotaju od onih mrtvačkih poveza i slavi Boga još ne znamo koliko godina. Sretan. Sjetite se susreta razbojnik na križu. Slušao je o Isusu, slušao je, ali nije imao priliku bolje upoznati. I upao je u loše društvo, prema onome što piše Ellen White. I jednostavno, do toga je dovelo da je završio kao osuđenik na smrt, na križu. Ne samo na smrt, električna stolica je kamilica u odnosu na ono što su patnje, na razapinjanjem, probadanjem itd. i gušenjem. I on razmišlja. Majka me učila, otac me učio, u sinagogi su me učili, a ja sam zastranio. I onda sluša svoga prijatelja kako psuje Isusa i kako mu se ruga i kaže, stani, čekaj, razmisli. Odlaziš s ovoga svijeta, a ne prepoznaj. Zamislite, niko nema opravdanja na svijetu da nije prepoznao Isusa. Nitko, ako ga je ovaj razbojnik na križu mogao prepoznati. Nitko. I zapravo, moje srce je sretno kad to slušam i kad to čitam. Puno se trudim propovijedati svojim prijateljima. Puno se trudim dijeliti knjige, časopise, traktate. To su čitave palete koliko smo ih dijelili, svi zajedno i vi. I mi se brinemo, jao, što će biti. Znajte, nitko neće imati opravdanja. Biblija je danas u svakoj knjižari. Svako je može kupiti. Ali naravno, bit će tu nekih koji će biti odgovorni
jer su krivo poučavali narod i tako dalje i tako dalje. Zamislite onu preljubnicu, ženu uhvaćenu u preljubi, koju su zapravo namjestili preljub da bi iskušali Isusa. To je bilo čitava predstava, čitave ljetne igre su tu bile. I onda je dovode pred Isusa tamo u hram, u predvorje hrama. I kažu, gledaj, šta ćemo s njom? Što god da Isus je odgovorio, postradao bi. Znate to? Što god da je Isus odgovorio, postradao. Ako bi rekao, nije krivo, ohoho, naopako. Ako bi rekao kriva, treba je kamenovat, a ne smeš zbog Rimljana. Uvijek bi bilo, a Isus se saginje i tamo po prašnjavom podu piše grijehe onih, prema predaji, a Ellen White to potvrđuje, koji su je doveli sebičnost, bogaćenje na sirotinji i tako dakle. Šta je sve napisao? Ogovaranje, preljube. Jao, oni su pokupili se i otišli. Žena gleda, nema ovih Japanki i apostolki. Gdje su ti ljudi? I samo Isus. I onda on s njom zapodijene susret, razgovor. I kaže joj, gledajte riječ, jao šta bismo joj mi rekli? Jao šta bismo joj mi rekli? A on lijep razgovor kaže, jel nema ovih? Što su te osudili? Nema, Gospode. Ni ja te ne osuđujem. Preljubnica. Ali što je Isus vidio kod nje? Pokajano srce. Ne griješi više. To su bile završne riječi. I ona je sretna otišla. Ja mislim da nije bilo bolje kršćanke od te preljubnice. U drugom dijelu njezinog života nakon susreta s Isusom. Ili u Kafarnaumu. Ozdravljenje uzetoga. Ja ne mogu sve ove retke čitati. Ja samo citiram dijelove redaka. Uzeti je tu. Svi motre Isusa, što će biti? Marko 2, 1 do 10. Cijela priča. Što će biti sad s ovim uzetim Isusom i sad će biti problema? Kaže Marko uzetome, opraštaju ti se grijesi. Više nisi uzet. Više nisi paraliziran. I čovjek ustaje sretan. Ali, tu su postavljeni uhode, koji odmah predbacuju Isusu. Čekaj, tko može opraštati grijehe osim jednog jedinog Boga? I imaju krljušt, što kaže Pavao. Krljušt na očima. Ne vide da je Isus sebe objavio kao Boga. I oni se protive Bogu, oni se svađaju s Bogom, oni okreću svijet naopako. A gledajte Kananejka, jedna žena koja traži od Isusa. To je u Mateju 15. Nevjerojatno, kaže. Isus iziđe odande i krenu u Tirsku i Sidonsku okolicu, na jedan put žena Kananejka. Ko su Kananejci? Pa, kroz povijest, neprijatelji Izraela. Žena Kananejka dođe iz toga kraja i povika, smiluj mi se, gledajte, Gospodine, sine Davidov, kćer mi vrlo muči zli duh. Na to mu se približiše učenici i zamoliše ga, ajde, udovoljio je. Jer viče za nama. Grozno je to slušati. Vrišti. On odgovori. Ja sam poslan samo k izgubljenim ovcama doma Izraelova. On citira zapravo njihovo uvjerenje. Ali ona dođe, ne pušta ga. Što god ona njega ne pušta, dolazi. Ali ona dođe, pade pred njim, ničice. I reče, Gospodine, pomozi mi. Jao, kćer, koju najviše volim. Nju muči đavo. On joj odgovori, nije pravo oduzeti kruh djeci i baciti ga psićima.
A on odgovara, jest, gospodine. Zapravo, čak bi ja dodao, ipak jest, nadoda ona, jer i psići jedu mrvicu. Mrvice što padaju sa stola njihovih gospodara. Na to Isus se zadivio. Na to joj reče Isus, o ženo, velika je tvoja vjera, neka ti bude kako želiš, istoga časa ozdravi njezina kći. O Azijo, Afriko, Južna Amerika, Sjeverna Australija, svi kontinenti, velika je vjera vas Kananejaca, ne Židova, i ozdravite svi. To je nešto pred... Još je ovaj događaj u Marku zabilježen i tako dalje. Ili gubavac. Gubavac. To je nešto najgore što može postojati u onom društvu. Gubavac nema čak niti svoje bližnje, niti svoga doma. Nema niti ženu, niti djecu, ništa. On je, znate, izopćenik. On dolazi jedan k Isusu i kaže, ako hoćeš, možeš. A što Isus kaže? Susret s Isusom. Hoću, očisti se. I gubavac se očišćava. Ali, znate, oni problemi, nemoj nagliti. Isus je znao kako treba raditi. Nemoj odmah kokodakati, propovijedati, nego prvo idi svećenicima i sve redom kako treba. I kad dobiješ napismeno, onda propovijedaj. Ali ovaj to nije poštivao i možda si je i nevolje napravio. Sjetite se udovice kako se je susrela s Isusom kad je davala dvije lepte. Bila je manja od makovog zrna jer su svi bogati Židovi imali prednost oko one hazne, kako to kaže Vuk, oko onog, one kutije za milodare. Oni su svi sine bacali. Sestra Vela Šušlić je bila dječja učiteljica dolje i ja se sjećam, ja sam bio mali i ona je nama pokazala kako su oni bacali novce. I ona je svi sine bacala da se vidi onako. To je jako bilo slikovito. Uvijek mi to stoji u umu. Tako su bacali. A ona dvije lepte, dvije lipe ili ne znam što bi rekao, dvije kune. Možda možeš kupiti jednu žemlju za to. Stavlja. Ali Ellen White piše, ugledala je Isusov pogled. I sve joj je taj pogled govorio. Isusov pogled, susret s Isusovim pogledom, rekao joj je, kćeri moja, ne brini se. Ti si svoje učinila, dalje se za tebe brine Bog. Šteta što nemamo dalje, dublje još izvještaje iz ovih svih događaja koji su bili u Svetom pismu, jer bismo čitali još veća čuda nego što su uopće zabilježena. Prezrena Samarijanka susrela se s Isusom kada? U podne. Ko ide na bunar u podne? Jer treba nositi onu kantu ili to su bili vrčevi, čupovi, šta je već. I prazan je težak. Ko ide na bunar u podne? Samo oni koji su nepoželjni, koje niko ne poštuje i tako dalje. To je bila jedna Samarijanka, žena koja se često udavala i taj zadnji muž joj nije bio muž, nego neki, šta ja znam, ona ide. Isus s njom, znajući njezino srce, započinje razgovor. A ona sve se uzmiče. Ti Židov, sa mnom, još tražiš vodu. Ali to je bila samo tema, ključna riječ, voda. Isus je njoj želio reći o vodi života. I objavio je preko nje. Njoj je ukratko objasnio. Pazite, direktno joj je rekao, ja sam Mesija. Jednoj takvoj ženi Isus ide reći, ja sam Mesija. I ona sve ostavlja, trči u selo. Nema veze što je podne. Svi dođite. Ja sam srela proroka o kojem sam nešto čula. Ajde da mi to provjerimo. I ona je bila u pravu najveća misionarka koju možemo
pronaći u Isusovim, u izvesajima o Isusovom djelovanju. Ili zamislite dva jerihonska slijepca, kakav je to bio susret. Nisu ga čak ni vidjeli, ali slijepci gledaju uhom, kako kaže Matoš. Slijepci gledaju, čuju more uhom. Vidjela sam ga uhom, kaže ona jedan lik iz Matoševe novele. Oni su ga molili da ih iscijeli. Isus ih se dotače. Imamo potrebe. Ovaj susret je jako poučan. Možemo biti slijepci za nekoga, za nešto, za neku odluku, za neku braću, za neku upravu, za svašta mi možemo biti slijepci. Ali mi trebamo doći Isusu i moliti ga da progledamo. Moliti, dotakni me se Isuse da ja mogu vidjeti. Možda nam neka biblijska istina nije jasna. Ima puno biblijskih istina koje nam nisu sasvim jasne. Pazite, mi smo odrasli u vijeku, kako da kažem, eksperimenata, znanstvenih dokazivanja. Sve je važno znanstveno dokazivati. I naravno, kad se to sukobi sa onim što je tajna, otajstvo, kažu ovi teolozi, otajstvo, tajna, onda je ljudski um zbunjen. I kažu, što ja ne mogu opipati ili tako dalje, iskušati, epruveti to, ja ne mogu vjerovati. Što je na kraju jako glupo, jer ja nisam nikad vidio Novu Gvineju. A ipak vjerujem da ona postoji na temelju dokaza, na temelju onih koji su to ipak vidjeli, iskusili itd. 10 gubavaca, ne samo 2, nego 10 gubavaca je srelo Isusa. I kakav je to bio susret? 10 gubavaca dolazi pred njega i traži izlječenje. Isus im je udovoljio. I oni odlaze, a jedan između njih, jedan jedini, vraća se. I taj nije bio pravi Židov, nego je bio čak i neprijatelj. I on se zahvaljuje, što je zapravo jedan simbol. Simbol svih nas koji primamo, a možda se ne zahvaljujemo, ili onoga jednoga koji se zahvalio, za koga su svi mislili on je najgori, a zapravo vidite, kod Boga može prvi biti posljednji. Kaže, susret Isusa i neke žene, pazite, ne smije reći ni ime, ni prezime, ni profesiju. Neka žena u Šimunovoj kući u Betaniji. Matej 26. poglavlje. Jao, kakav susret. Poslije je ta neka žena bila najveća misionarka i Isusova podupirateljica uz njega u potrebama, uz njega. Kad je on ju vidio, Isus se tješio. Moj dolazak nije uzaludan. A onda grešnici i carinici često su se s Isusom susretali i svi su kritizirali. Što to? Kako ti s njima? Isuse, ti si ipak rabi, učitelj, pa i Mesija, u redu, prorok. Ali ti s takvima. A on kaže, nisam došao da zovem pravednike, nego sam došao zvati grešnike u pokajanje. Pa onda pojedini učenici, imamo ih puno, jako puno susreta. Ja samo neke izdvajam. Petar. Isus mu naprijed sve kaže, pazi Petre. A Petar srlja. Srlja, srlja, srlja. Ali nema veze. Prošao je kroz gorko iskustvo i gorko plakanje. I njegov susret je na kraju dobro završio. Za razliku od Jude, također učenika, Petar je bio onako iz naroda. Njegove su riječi bile grube, mogao je i opsovati. Ali Juda, Juda vam je menadžer u firmi. Juda je najpametniji. Ali gledajte, Juda je bio Isusov neuspjeh. Juda, a ima tu i neke igre riječi. Juda vam je isti korijen riječi kao Judejci. Znači jedno pleme koje je zapravo dalo
toliko svijetu, ali koje ispada odbacilo Isusa. Njegov susret njihov s Isusom nije dobro protekao. Marko 14. poglavlje. Nitko nakon toga, nakon judinog izdajstva, nije nazvao svoga sina judinim imenom. Ja ne znam, je li netko nazvao svoga sina Juda. To je kao uzrečica. Ili gledajte bogatog mladića. Opet Isus doživljava neuspjeh. Bogati mladić stiže i traži od Isusa neku sigurnost, jer je nema. U onome kako živi, sve ispunjava, ali on nije zadovoljan. On još pita. Isus mu kaže, sve je super. Sve je super što radi, ali jedno ti nedostaje. Tvoje srce je toliko priraslo uz onu tvoju lijepu kuću, uz onaj tvoj lijepi brod ili Mercedes ili računalo, ne znam šta god možete staviti tu, da bi ti zapravo trebao i preispitati svoje srce. Isus mu je to rekao na način da on razumije. Daj, kaže siromašnima, svoje imanje pa ćeš imati spasenje. Dobro, od nikog od nas Isus to ne traži, da sve damo, nego traži samo jedan dio. I to je blagoslovljeni dio sa čime svi imamo iskustva. Književnici i farizeji također su se susretali s Isusom, a Isus je za njih imao jednu poruku, a to vam je u Mateju 23. poglavlju, sedmerostruki jao, jao vama koji to. Jao vama teolozi, jao vama koji srcem ne idete, nego samo umujete. Sedmerostruki jao. Farizejima je u 7. poglavlju Marka rekao, ovaj me narod štuje usnama, farizeji i svi koji su njih slušali, a srce mu je daleko od mene. Naše srce, um, osjećaj, sve što jesmo, treba pripasti Isusu. I to je jedina naša sigurnost. Trgovci u hramu, biznis rade. Matej kaže, ma nemojte to raditi. Uzeo je, spleo je bić i s njima se susreo na taj način. Istjerao ih je i rekao, moj dom treba biti dom službe Bogu, molitve, slavljenja, pjesme, sreće, a ne dolazi Izraelac iz nekog plemena i sad muku muči promijeniti novce, kupiti tamo, ovi će mu opaliti 10-struku cijenu za ono janje. Moj dom ne treba biti dom brige, nego dom radosti. Učitelj zakona pitao ga, što trebam činiti da bih naslijedio život vječni? Pa kaže, pa nije problem. Kako čitaš, što? Pa kaže, ljubi gospodina, odlično. To je ono iz ponovljenog zakona 6. poglavlja. Ljubi Boga iznad svega i svoga prijatelja i sve ostale prijatelje nakon toga. A gledajte, pred velikim vijećem, susret Isusa s velikim svećenikom i sa svim članovima. Pitaju ga, jesi li, Marko 14. poglavlje, jesi li ti Mesija? Isus kaže, jesam. Isus kaže, jesam, sad je došlo vrijeme. Otvoreno im je reklo. Nije im smio prije toga reći, jer bi ga razapeli i prije i ne bi izvršio onu divnu službu koju je izvršio na zemlji. Jesam! Ja jesam! Zašto židovi ne čitaju 53. poglavlje Izaije? Znate da židovi izbjegavaju čitati 53. poglavlje Izaije. Izaija je njihov prorok. Izaija je stari zavjet. To je kanon njihovog svetog pisma. Ali 53. poglavlje ne vole čitati. Jer je tu Mesija prikazan kao patnik koji će stradati za naše grijehe. Ne možemo ih mi otkupiti. Oni zatiskuju uši, kao što su činili Pavlu, kao što su činili Isusu. Zatiskuju uši. Ako netko voli židove, to sam ja. Jako ih volim. Jer su blagoslovili ovaj svijet svojim utjecajem na njemu. Ali, kao i Pavao, jako žalim
sve one koji zatiskuju svoje uši za 53. poglavlje i za onda sustav Svetog pisma, omrežje, mrežu. Sveto pismo je mreža. Treba ga složiti ili onaj puzzle, jel da? Zanimljivo. Susret s Isusom. Jedna stara gospođa, medicinska sestra cijelog života, se razboljela. Došle su joj kasne godine i ona je morala ići u bolnicu. I ona je kukala. Jao, toliko sam bolesna. Ja moram ići u bolnicu, što će biti sa mnom ovo ono. Ali onda joj je došla u misao. Čekaj, još nije sve rečeno. Možda Isus za tebe ima svrhu. I doista, to je svježe iskustvo, možda od dva, tri tjedna. Bila je u bolnici, nije u ovoj zemlji, i slavila je Boga svaki dan. Ona je, kaže, pridobila, petero ih je bilo u sobi, još četiri gospođe za Isusa. Jasna stvar, nisu se krstile, nisu prestale ovo, nisu počele ono, nisu dale desetinu. Ali ona je njih u jednoj zemlji gdje su mnogi ateisti pridobila da vjeruju u Isusa. To je nešto predivno. To je susret s Isusom. Mi moramo učiniti susret s Isusom za naše sve s kojima dolazimo u dodir. Imajmo u džepu traktat, imajmo Put Kristu, 5 kuna. I dajmo tamo gdje je potrebno. Gdje vidimo ljude da su žedni. Jer znajte, Isus će spasiti svoje prijatelje. I točka. To je tako. Isus će spasiti svoje prijatelje. Trudimo se da ga ljudi upoznaju, podijelimo Put Kristu, Isusov život, Isusove usporedbe, fantastična knjiga, Ellen White. Ili Vendenova, kako je Isus postupao s ljudima. Imamo odličnih knjiga o Isusu, do one koju je uredio, ona Isus, koju je uredio Johnson, urednik Adventist Reviewa, dugogodišnji. Ali gledajte, mi imamo veliki izazov. Sad, krajem rujna, tu će propovijedati u subotu Dwight Nelson. Veliki autor i propovjednik koji će nas pokrenuti još i više i ljude da slijedimo Isusa. Da zovemo ljude k Isusu i da ne zanemarimo onu prednost. Da ne budemo kao onaj narod koji je zatvorio vrata. Ili Isus čak je rekao za one nevaljale, kaže, vi ste stali na vrata da nitko ne može ući u vječni život. Ne, nego ćemo mi širom otvoriti vrata muzičke akademije, pozvati ljude, vrlo brzo će biti materijali. Ali gledajte, zanimljivo, čak sad da smo ih tiskali, bilo bi nekih problema, jer i trg je izgubio svoje ime. Vidite, sve se mijenja. Znači, doći će vrijeme kad ćemo dobiti, ali sad mi sebi popisujemo koga ću pozvati, s kim sam dobar. Jao da mi je ova obitelj s kojima sam se družio, pozvao bih da mi je u mome gradu. Ali imam ja drugih obitelji koje ću ja pokušati na svaki način dobiti. Molimo se za Dwighta Nelsona, za tu evangelizaciju. Molimo se za Siegfrieda Witwera, taj Njemac koji će doći tjedan dana nakon toga. Neki će reći, jo, muko moja, morat ćemo sada 10-15 dana izgubiti. Ma nije to gubitak. Otvaranje Biblije, slušanje, to nije gubitak. Zauzmimo se za to da budemo sami prisutni i da zovemo naše bližnje. Što nam reći? Susret s Isusom. Neka naš život bude susret s Isusom. Neka naš svaki dan bude susret s Isusom. Kad se probudimo, recimo, hvala ti Isuse za novi susret ovoga dana s tobom. Neka to bude vaše iskustvo. I znate što još? To će nam reći Siegfried Witwer. Odlučite u životu biti sretni. Odlučite u životu, odlučimo. Odlučimo u životu biti radosni s Gospodinom. Amen. Spasitelju Isuse Kriste, sveti duše,
Toliko smo sretni otvarati objavu, Sveto pismo, gdje nalazimo susrete s Isusom. I želimo da svaki naš dan bude susret s tobom, Isuse. I želimo da svaki naš susret s drugim ljudima bude pretvoren u susret s tobom. Da ne budemo ljudima naporni, nego da nam to bude prirodno da kažemo koliko smo zadovoljni, sretni u životu. Kako nismo uplašeni od nikakvih strahova, nego da imamo tebe. O, nebeski Oče, pomozi nam da budemo vrijedne sluge koji zovu ljude sa raskršća i sa ulica i tjeraju ih na nebesku gozbu. Upravo bi trebalo tjerati ljude na vječni život. Ali znamo da sve ovisi o srcima ljudi. Stoga, pomozi nama da mi znamo doći i da svojim svjedočenjem u životu, svojim načinom življenja pridobijemo njihova srca i da to bude učinkovito. Molimo te posebno, dragi nebeski Oče, blagoslovi ovu crkvu i sve crkve po cijelome svijetu koje su zjenica tvojega oka da propovijedaju. Da se ovdje propovijeda radosna vijest. Jedva čekamo kraj rujna da dođe evangelizacija i da se skupe ljudi koji su tebe željni i da od toga mnoštva ostanu oni koji žele pripadati tvojemu narodu. Tebi se predajemo i samo za to te molimo, kao i još za mnoge druge aktivnosti naše crkve, za našu upravu, za naše propovjednike, za svakoga ko djeluje i tko radi u tvojem vinogradu. Zahvalni smo ti na susretu s tobom, Isuse. Amen.